često postavljeno pitanje. Otkrio sam svoje negativno uvjerenje i kako da ga sad maknem? Ne moraš. Samo poduzmi akciju koju prije nisi. Znači, htio sam napraviti to, ali su me kočila negativno uvjerenje. Sad sam otpustio negativno uvjerenje i sad napravi ono čega si počeo. To je sve. Otkriti negativno uvjerenje je kraj procesa. Nema sad vizualizacije, meditacije, reprogramiranja uma, elektrode u mozak, žestoke droge itd. Ništa, znači, htio bih se baviti pisanjem zen poezije. Ok. I godinama maštam o tome nikako da počnem. Očito nije pitanje da ne mogu živjeti od toga, jer mislim to nije nešto što sad ja moram dati otkaz. Mislim da to mogu raditi ono jednom mjesečno na dva sata kad mi dođe gušt. To nije problem. Nije problem, mislim niko neće patiti zbog toga. Nije sad da je meni moja najveća strast ubijati ljude oko sebe, pa to kao malo nije zgodno. Znači, sve u redu. Zašto se ja time ne bavim? Onda shvatiš da se ti time ne baviš jer ti misliš da nisi pročitao dovoljno zen poezije od drugih autora, pa... Znači, pa to je glupost. Ja ću to napisat jer mene to veseli. Sam proces je nagrada. I ako će to neko čita, dobro, ako ne, gle, možda je to samo služilo da me ubaci u visoku vibraciju, kreativnosti, znati želje itd. da bi me dovelo do nečeg drugog. To što vi imate poriv, na primjer, pisati zen poeziju, ne znači da je to vaš smisao života. Možda to samo služi da bi te odvuklo na drugi korak, da bi te odvuklo na treći korak, koji će onda polako te odvući prema nečem što ti je još uzbudljivije, još uzbudljivije, još uzbudljivije, još uzbudljivije. Šta sad ne vidiš? Zašto ne vidiš? Jer si na krivoj vibraciji. Znači, ta misao, ja bi mogao raditi to nešto što te doista veseli, se nalazi na višoj razini svijesti. I kaže vam Einstein, nijedan se problem ne može riješiti na onoj razini svijesti na kojoj je nastao. Da bi riješio problem, izazov, situaciju, moraš dignuti razinu svijesti. Kako? Tako što ćeš, na primjer, to je jedan od načina, raditi ono što te najviše veseli taj čas.